U galeriji C8 u Kararinoj ulici u Puli postavljena je izložba Arheološkog muzeja Zadra pod nazivom U temeljima grada iz arheoloških slojeva Liburnijskog Zadra. Autorica Natalije Čondić i Morane Vuković. Živeći u neprekinutom kontinuitetu najmanje 3000 godina, grad Zadar je i dalje privlačan kao urbani centar i mjesto za život. U takvom gradu neminovne su promjene, a sve one nose i potrebu za iskopima i novim izgradnjama. Svaki pogled u temelje grada otkriva nešto od njegove bogate prošlosti, a najstariji ostaci, oni iz željeznog doba, donose saznanja o početku života grada. Ovom izložbom prikazuju se Jadran i Zadar u prvom tisućljeću prije nove ere, a probrana arheološka građa razotkriva dio svakodnevnog života zadarskih Liburna. Zapravo nastojimo prikazati i osnutak grada Zadra, dakle njegovo najstarije doba njegovog života i način na koji su Liburni živjeli u tom našem gradu, koji je inače bio jedan od najvećih liburnskih naselja, odnosno glavna liburnska trgovačka luka. Zadar je zapravo 3000 godina živuće naselje, vrlo nalik Puli. Tu se prilično dobro slažemo u tim povijesnim počecima. I koji je zapravo u kontinuitetu neprekidno živi do danas i ta njegova vrlo bogata povijest na momente je nevidljiva. Upravo stoga što je nakon završetka Liburnskog razdoblja, dakle krajem željeznog doba, Zadar postao rimska kolonija i nekako je ta fiksacija na antiku, na Rim, na neki način zaboravila na vrijeme života grada prije Rima. I to smo ovom izložbom htjeli dovesti u prvi plan. Izložbu čini 17 plakata dimenzije 200x100 cm s tekstovima i fotografijama te izložbene vitrine u kojima je prezentirana liburnska materijalna kultura, keramika, nakit, te keramički materijal koji je uvežen kontinuirano na ove prostore još od 8. pa do 1. stoljeća prije naše ere, s matičnog grčkog područja te iz Južne Italije. Luksuznost i jedinstvenost ovih predmeta, poput vještih slikarija iz pera grčkog slikara Aristofana s kraja 5. stoljeća prije naše ere, daju još veću čar izložbi i razotkrivaju fini ukus Liburna. Poveznica Liburni, Histri. A da, kako ne, to su zajednice željeznodobne koje su živjele, istočna obala Jadrana, zapadna obala Jadrana u jednoj vrlo uspješnoj kulturnoj sinergiji. Svaka od njih ima svoje specifičnosti, međusobno su dakako i trgovale i razmjenjivale kulturne utjecaje. Tako da, Liburni i Histri imaju svojih dakako velikih sličnosti, ali imaju i određenih razlika koje potječu iz kulturološkog jednog pozadine koja nije ista za jedne i za druge. Izložbu prati bogato ilustrirani dvojezični hrvatsko-engleski katalog te deplijan na engleskom jeziku koji sadrži skraćene tekstove tema s izložbenih plakata. Izložba se može pogledati do 2. veljače iduće godine, a ulaz je slobodan.